Gost večerašnje Banja Lučke hronike je gospodin Draško Stanivuković, gradonačelnik Banja Luke. Gospodine Stanivukoviću, dobroveče i dobrodošli u Banja Lučku hroniku. Dobroveče vama i vašim gledalcima i drago mi da razgovaramo o mnogim aktualnim temama. Evo, zaista je dosta tema o kojima ćemo večeras razgovarati, ali evo da počnemo od sjednice Skupštine grada. Uskoro nam se bliži posljednje skupštinsko zasjedanje za ovu godinu. Vi ste danas imali i preskonferenciju za medije povodom amandmana skupštinske većine. Evo, kako će nakon svega toga izgledati rebalans budžeta grada i prijedlog budžeta za iduću godinu? Nažalost, ti amandmani su veoma loši, samo dobro upakovani. I naravno oni to prezentuju kao na neki svoj dobar, lijepi način. Kada dođete i gledalcima kažete, vidite, mi smo obezbijedili dodatna sredstva za most u Docu, pa ja bih rekao, mislim, treba taj most, naravno. Mislim, mi se borimo za taj most, jeli? Naravno. I to je jedan od prioriteta. Ali ako stavite 2 miliona u rebalans, da ljudi znaju, rebalans budžeta je za ovu godinu i mora se potrošiti do 31. decembra. I ako date 2 i nešto miliona za most u Docu, ja pitam kome da ja uplatim taj novac kad niko tamo ne radi taj most. A zašto se ne radi? Ne krivicom bilo koga, ni njihovom ni mojom, nego nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi, ljudi prave problem tu oko zemlje. I ako stavite 2 i nešto miliona za taj projekat, a ne možemo da damo nikom ni da uplatimo, jer se ne radi, a morate potrošiti za dan, dakle pare su propale. Njihova ideja je da novac propadne. Onda nezakonito vas tjeraju, ne da pomognete penzionerima, što smo mi već uradili, odlučili da uplatimo novac direktno penzionerima, nego dodatno stave 2 miliona, opet podrška elektroprivredi. To nije naše preduzeće, to je republičko preduzeće koje ima prihoda milijarde, znači mnogo veće nego što je naš budžet. I to je nezakonita odluka. A onda pametni profesor Ramićića, pravi se da je pametan, kaže mi smo predložili samo 4 miliona amandmana. A 2 miliona predlože za elektroprivredu i 2 miliona za most, gdje ne možete taj novac sutra, što je već 4 miliona. A gdje su sve to što su uzeli za košenje i sve to i prebacivali i saobraćaj i putevi i sve prebacivali svojim preduzećima. Pa skinuli su 5 miliona maraka, koliko su nepismeni, znači za Aquano i kaže mi ne znamo gdje to hoće gradonačelnik da utroši. Ljudi, njihovi direktori su opustošili Aquano i Gradski olimpijski bazen. Sudovi su presudili jer se prethodni njihov direktor preduzeća nije žalio ni nešto, nego u sudovima priznao za nas, po mom dubokom uvjerenju i saznanjima, informacijama i dokazima i činjenicama, fiktivni dug. Je li mislite da neko na koli, piću, sendvičima može da se zaduži 10 miliona koliko je duga Aquane? To je bio kriminal. Međutim, ne može da se boriti protiv tog kriminala jer je prethodni direktor, zaboravio sam, Bog drago, hvala, ime i prezime, Vedran, taj Vedran je potpisao i to sve pristao u sudu jer se ni na šta nije žalio. I šta sud kaže? Morate da isplatite odmah 5 miliona. Sud vas ne pita. Njihove presude su obavezujuće. Ako ne obezbedite 5 miliona, Aquana i Gradski olimpijski bazen se momentalno gase. Oni to sve znaju. Iskidaju novac sa Gradskog olimpijskog bazena, Aquane, tjeraju da nemate mogućnost da održavate ni plivačke mitinge, takmičenja, treninge vaterpolo klubova i svega, sve što evo više hiljada korisnika u toku godine koristi. I kažu mi nismo znali koji su to planovi gradonačelnika, nekada je bilo dovoljno milion za Aquanu, sad nije dovoljno 5. Sad su stigle presude sudova koje su obavezujuće, za koje ja nemam 1% odgovornosti, ali moram preuzeti odgovornost za sada i sutra, kao i oni. Šta su radili sa amandmanima? 5 miliona uzeli sa Aquane, prebacili u drugim ustanovama i preduzećima, uzeli su 2 miliona za elektroprivredu, 2 miliona za most, pa samo zaberite, 5, 2, 2, to je već 9. I plus još po 500.000 na ovaj i na onaj projekat. Kažu kako su oni pomogli nekim tamo preduzećima za koje su mi već i ustanove planirali da damo sredstva. Dakle, samo fino upakuju jednu tetepak pavlaku i omot i eto, i kažu kao to je nešto što su oni dobro uradili. Ono što je frapantno, da jednostavno nemaju milosti, uzeli su sredstva sa goriva za vatrogasce, civilnu zaštitu. Dakle, uopšte nisu koristili neko pametno znanje, nego je bio samo cilj da unakaze budžet. I to predstavljaju, kao rekao, svoje veliko otkriće. Kažu, mi nismo da kastel svijetli, Što je to važno? Banja Luka može bez skate parka, Banja Luka može bez uređenja plaža. Što će nam uređenje plaža, ne banje tamo, to nam ne treba. Što bi mi renovirali puteve po centru kad je mnogo neasfaltiranih puteva po selima i tako dalje. Sve to ima istine i mnogo laži i nelogičnosti. A što će 230, to dijelo je onako lijepo, a što će te pare kao za Novu godinu? Izvinite, nisu to pare samo za Novu godinu. Jel treba sad grad Banja Luka da za Novu godinu nema ništa? Jel ne treba mi da obilježimo 9. januar kad je vlada donijela odluku da izmjesti tu proslavu za tako nešto? Uzeli su nam novac da obilježavamo 9. januar. Uzeli su nam novac da obilježavamo novogodišnje božićne praznike. I onda kažu, pa gledajte, mi smo više da to ide, onda kažu da se kupi digitalni mamograf. Mi smo kupili već jedan digitalni, on se je pokvario, treba ga popraviti. Možda treba pokretni digitalni mamograf, ali ćemo to sve planirati. I možemo za sve to da ima novac, ali da ništa od ovih projekata ne uzimamo. To je apsolutno moguće. Međutim, oni to ne vide na takav način. I najbolji dokaz da za ove 2 godine, to ljudi znaju, oni su samo predložili kako uzeti novac od Banja Luke i dati ga, na primjer, Elektroprivredi. Zašto? Zato što su tamo SNSD-ovi ljudi. Kako dati kliničkom i drugim zdravstvenim ustanovama? Zato što su to njihovi direktori i ustanove koje oni preziraju kao svoj uspjeh. A sve uzeti od Banja Luke. Naša dužnost je da gradimo ulice. Ali moramo ići reciprocitetom. I grad i selo po nekoj srazmjeri. Mora da svijetli kastan. Ali mora naravno da se uradi i vode gdje dajemo 30 miliona. Jedno drugo ne poništava. Međutim, njima je želja da poslije mog mandata sve što mogu da izbrišu, da ništa se ne uradi, da to tako bude. Jer kako idu, pa znate, ako narodu dati neki dio novca, to će i vremenom da se i zaboravi. Uzeli su nam porez za nepokretnost. Pravdaju to kao nešto dobro. Porez za nepokretnost je porez na imućne, ne na one koji nemaju. Porez za nepokretnost znači da moja porodica koja ima veću kuću treba da plati taj porez. Znate šta je Skupština uradila? Pa evo i porodicu Stanivuković, pa eto ne želi, amnestirala da godišnje platimo za kuću 500 konvertibilnih maraka. Godišnje. To je za nas za godinu dana apsolutno ništa. Jer nam je kuća ili naš objekat mnogo veći od prosjeka za koji se ništa ne plaća. Ko plaća porez za nepokretnost? Oni koji imaju hale od više hiljada kvadratnih metara, oni koji imaju velike firme, puno poslovnih prostora, pa njih trebaju oporezovati. Porez za nepokretnost je progresivni porez. Što više imaš, plaćaš, a oni koji imaju stanove od 100, tačno i već 80, 70 ili 50 kvadratnih metara i živi 3, 4, 5, ne plaćaju ništa. I to je potrebno. Međutim, idu džonom prema Banja Luci, ulažući amandmane koji onemogućavaju da grad funkcioniše. Skinuli su sredstva za održavanje softvera, računara u gradu. To znači da vi financije treba da vodite u 21. vijeku bez računara. To za nas nije prihvatljivo. 2 miliona su skinuli sa puteva, a dali su na neke druge stavke koje ne možete realizovati jer imate samo 1 dan, jer će budžet usvojiti u četvrtak, samo je petak dan kada možete potrošiti sav taj iznos. A procedura je veoma, veoma izazovna. Nažalost, oni su takvi. Meni je žao što su takvi. Smatram da nema potrebe. Smanjili su porez za nepokretnost i onemogućili nama izvorne prihode koji su prirodno pripadaju gradu i da mi ako nema tog novca ne možemo da budemo partner pri izgradnji dvorane u parku Mladen Stojanović za dolazak proslavljenog tenisera najboljeg svih vremena Novaka Đokovića. Zašto je to njihov cilj? To je, nažalost, politička osveta prema meni, Banja Lučanima koji su mene izabrali, jer oni hoće da oni apsolutno svemu biraju i odlučuju. Moram reći ovo, da ni malo pristrasan ovo ne govorim, ovo su činjenice. I žalosno kada ih mediji pitaju na preskonferenciji koliko vaše amandmani iznose, oni ni to ne znaju. Dakle, oni su to sjeli u jednom danu i razmislili šta mogu najgore da urade, ne vodeći računa sa čega to uzimaju. I završio s ovim. Kada vam neko kaže da su predvidjeli veća sredstva, pa oni sad kažu mi hoćemo da se uradi, na primjer, na K4 igralište. To je dobro. U redu, ja to podržavam, hoćemo to uraditi. A onda kritikuju, na primjer, ljetnu pozornicu. Pa koja je razlika? Jedno i drugo je potrebno. A onda, kada pričaju o tom gdje su oni predvidjeli sredstva, to djeluje primamljivo. Ali ne kažu sa čega su zakinuli i uzeli. To je suština. Onda ako vi kažete ne možete obilježavati 9. januar, uzeli se novac, vatrogasci neće imati gorivo, dobro, nemate za održavanje računara novca i Aquano i Gradski olimpijski bazen ćemo vam uništiti jer ne možete da plaćate sudsku presudu, sve smo skinuli novac. Trebate reći odakle uzimate. Jer nije samo ono što dobijamo u životu, nego ono što uzimamo. To bi se bilo kao da ja vama kažem, evo vidite ovdje sam vam dao da popijete čašu vode i vi kažete hvala ovaj, dobar je gradonačnik, evo dao mi je čašu vode ili ovdje taj neki ukras. A iza leđa sam uzeo 3 puta više od toga. Znači sabira se i jedno i drugo. Dobro, evo na osnovu svega ovo što ste rekli, da li se u Banja Luci bliže vanredni izbori? Ono što je važno reći, da ovakva situacija je politički vrlo dramatična. Imate Skupštinu koja kategorički je negativna prema Banja Luci. I nažalost nisu iščitali poruku iz izbora koji su bili pre 2–3 mjeseca. Oni su rekli da u Banja Luci imamo ubjedljivo najveću podršku. Ikada u istoriji za poziciju narodnog poslanika na koju sam se kandidao kao gradonačelnik. PDP imao svoj najveći rast, a naš pojedinačni kandidat je ovdje pobjedio sa razlikom od 11.000 njihovog glavnog kandidata. 11.000 glasova razlike. To su brojke. Ako oni to ne čitaju, mi smo otvoreni da kažemo u redu. Ovakve prijetnje, ucjene ne zaslužuje niko, pa ni zbog mene. Jeste spremni, a je da opet dobijete tu poruku. Ali kad dobijete takvu poruku, onda se mora skupština mijenjati. Ili poštovati volju. Ja sam rekao i pozvao ih da razgovaramo sutra u 9 ujutru. Da im uživo kažem sve šta su radili. Nemoguće da sve jedan projekat koji su mi kandidovali, oni skinu. Ja smatram u redu, poštujem vašu snagu. Izaberite jedan dio projekata, a drugi dio morate ostaviti. To je jedina mogućnost ispravnog odlučivanja. Ali ako vi potpuno negirate postojanje gradonačelnika i gradske uprave, onda to već nije održivo. Naravno da je za mene neprihvatljivo da uzmete osnovne stvari za funkcionisanje civilne zaštite vatrogasaca i da uzmete sredstva da Gradski olimpijski bazen ne postoji. Kada se on zatvori, on će reći, pa vidite, to gradonačelnik ne zna da radi, ne zna da vodi. A mi obezbijedili sredstva, oni ih ne dozvoljavaju. Ako su te njihove politike toliko dobre, što nisu u Prijedoru takve politike? Što u Prijedoru je poreza nepokretnost na maksimalno, a što u Banja Luci na minimalnom nivou? Ne vidim razlog. Zašto gradonačelnik Prijedora može da ima realokacije, a gradonačelnik Banja Luke ne može? Ako je to sve dobro, pa što ako je dobro Banja Luka, što to svagdje ne rade? Zašto je Banja Luka jedina koja isplaćuje jednokratne pomoći? I druge vidove njihovih politika. A nigdje to drugdje nije tako. Ako je to opet tako dobro. Prema tome krije se da oni žele loše Banja Luci i da se dio ljudi koji to od vrha SNSD-a do gradskog odbora, koji sve to diriguje, krije se iza pijuna, koji su tamo neki odbornici koji na kraju niko njih ni medijski ne zna. Oni sjednu na ne svoje stolice, dignu ruku i brže bolje ide. Tako da za političke borbe sam uvijek spreman, ali sam imao optimizam i vjeru da će za neke važne projekte, poput dvorane koja nam je važna za dolazak Đokovića, multifunkcionalna dvorana i tako dalje, ako sam dovoljno odgovoran pa sam rekao, jeste vlada to predložila, a pridružit će se i grad, ne gledajući političke razlike. Smatrao sam da će neko za interes Banja Luke isto jedan dio političkih razlika reći, evo, ad acta tu, ajde da radimo za grad. Međutim, njihova želja za potpunom političkom blokadom ipak u ovom trenutku najveća. Gradonačelniče, evo, bliži nam se kraju ova kalendarska godina. Ipak je bilo dosta projekata i novih politika koji su ove godine realizovani. Nekako oni koji su privukli dosta pažnje su besplatni udžbenici, subvencije za javni prijevoz penzionerima i subvencije za boravak mališana u privatnim vrtićima. Pored svega ovoga, evo, ovih problema kako ih vi nazivate, da li ćete ostati dosljedni ovim politikama iduće godine? Moram reći da je ovo što je do sada urađeno čudo u najgoroj opstrukciji prema ovom gradu. Ništa od tog što je urađeno nije od strane njih odobreno. Vrtići nisu odobreni. Prevoz besplatan za penzionere nije odobren. Legalizacija besplatna nije odobrena. Besplatni udžbenici isto nisu odobreni. Nego su od 1,5 miliona koliko je trebalo odobrilo 800.000. a onda su se molili Bogu da ljudi koji se prijave na taj tender neće pristati da iznos plaćamo jedan dio u jednoj godini, drugi dio u drugoj godini. Principijalno ostajemo, to su naša strateška obećanja i opredeljenja. Živimo zato što smo rekli i to će nastaviti dalje. Iako su nam sve prihode smanjili, iako smo imali svega 4-5 sjednica Skupštine, dok je prethodni gradonačelnik u jednoj godini imao 12, 13, 14 sjednica, 12 redovni, 3-4 vanredne. Kod nas je situacija da imamo 4-5 sjednica. Za 2 godine imali smo 17 skupština, prethodni gradonačelnik imao 30 za 2 godine, od čega je svaka skupština sa pola tačaka dnevnog reda, svaki regulacioni koji su skinuli. I to nas nije zaustavilo da obezbijedimo sve uslove za početak naredne godine izgradnje centralnog spomen obilježja. Sa druge strane, početak izgradnje hotela Palace. Po prvi put uređenje obale Vrbasa koji ćemo nastaviti. Nek ulažu milijarde amandmana, mi ćemo naći način da to realizujemo. Banje i Vrućice da riješimo kod Zotovića, da nastavimo ovu plažu dalje u Karanovcu, a i Srpskim Toplicama tačnije, da nastavimo dalje da gradimo. Isto tako plažu kod Zelenog i Gradskog mosta. Izgradnja kolektora s kojim ćemo početi. Borimo se za projekat tramvaja u ovom gradu. Uređenje trga, popločanje, veći broj šetališta sa parkinzima okolo koje treba da radimo. 30 miliona maraka vodosnabdijevanja. Ove godine što dolazi, 23. i 4. 97% teritorije imaće redovno vodosnabdijevanje. 3% su nam baš nepristupačna mjesta i kuće dosta izopštene iz bliže okoline. Ali izdvajat ćemo sredstva i za to. Svako će nam biti važan. Uradili smo desetine kilometara nove saobraćajnice, desetine kilometara nove kanalizacione mreže. Most koji gradimo u Česlu. Znam da je to naša inicijativa, Bog je svjedok. Zna je to i narod. Od 2014. godine čeka se to. Bila je SNSD većina i SNSD gradonačelnik. I SNSD vlada i SNSD predsjednik. Ali nije bilo tog mosta. 8, 9, 10 godina. I vidite, dođe taj neki mladi čovjek i to završi. Kažemo, legalizovat ćemo 20.000 kuća. To su revolucionarne stvari u ovakvim okolnostima. Sa uništavanjem budžeta, smanjivanjem prihoda, obstrukcijom i bez skupštine. Banja Luka je izgubila 20-30 miliona maraka prihoda kroz regulacione planove. Ali opet imamo dalje dinamiku. Toplovodno-distributivnu mrežu. 10 miliona granta nisu htjeli dići ruku. Za 300 radnih mjesta u Ramićima odveli u Laktaši. Trebali smo da otvarati radna mjesta. Ostaje mi žal zato što smo to mogli, a nisu dali. Neradna nedelja. Principijalno, svaki put ćemo to predlagati. I svaki put to odbijaju. Ne daju ni park, onaj glavni da radim. Ja nemam razloga da od toga odustajem. Vidim tamo na istinomjeri analiziraju obećanja, pa kao obećanja sa kojima se nismo pomjerili sa mrtve tačke, kao to je bolnica, pa lažu. U urbanističkom planu smo predvidjeli bolnicu. To je prvi temelj da kaže, e tu će biti ta bolnica. Jedna od lokaliteta ispod Paprikovce, da imamo našu zemlju, drugo je oko Predorske petlje. Znači 2 lokaliteta smo odlučili za tako nešto. Počeli smo sa projektom srednjoškolskog centra za ugostiteljsku školu, za građevinsku za koju je to potrebno. Naravno, brinemo prostor medicinske škole, svih važnih naših srednjih škola, politehnička, dalje ćemo analizirati gdje je to potrebno. Ali pravimo srednjoškolski centar. To su stvari o kojima niko nije pričao, kamo li radio. Mi te stvari završamo. Nakon 22 godine, ljudi, pa radimo 2 škole. Ada, evo, bit će spremno sve u septembru da počne sa radom. Škola na Paprikovcu. A što to nikad nije prije, ako to sad neko ne valja? Znači, vezanih ruku otimamo se i borimo se i radimo. I ne mogu zaustaviti ovu energiju. Ovo je plemenita i dobra naša energija i namjera. Izvinite, znate da je u proljeće, ljeto, jesen. Banja Luka je najposjećenija. Ajde, dovete prijateljicu, odakle go, iz Bangladeša dovete. I recite, ajde, dajte jednu sobu da iznajmite. Ne možete iznajmiti sobu u Banjoj Luci. Prepuni kapacitet. A onda smo rekli, ajde, ugostiteljski objekti će raditi sad najduže. Jer želim da zarade ugostitelji. Pa pitajte one ugostitelji koliko srećni u centru grada kada smo renovirali Gospodsku od palate dole prema Narodnom pozorištu. I to smo radili. Najveći broj festivala, kulturnih događaja. Vratili smo duh dušom gradu. Trg krajine koji je slobodan. Banja Luka koja je poslala porodica svima. Koja će organizovati i 9. januar. Opet nam uzeli novac. Ako treba, lično ću dati svoje sredstva. Ali 9. januar ćemo platiti sve što treba da ga obilježimo. Dakle, tjeraju nas u ćošak. U ćošak nas tjeraju. Ali nekako se ispostavlja da se upravo u tom ćošku i najbolje snalazimo. Znate što je prednost ćoška? I lijevo i desno je zid. Samo naprijed možete ići. A i to je naša deviza da uvijek idemo prema naprijed. Evo, kada je u pitanju vrelovodna mreža. Decembar je zima, iako nema snijega, ali evo, to je problem u našem gradu. Šta uraditi da se malo ozbiljnije uhvatimo u koštac sa tim problemom? I odakle nabaviti sredstva, da kažem? Vidite da su oni skinuli sva sredstva za distributivnu toplovodnu mrežu. Imate tu tri segmenta. Jedno je toplana koja mora da funkcioniše, gdje imamo tu ozbiljne primjedbe, kotlovi koji se već krenuli nakon par godina od izgradnje da kvare. Tu je umiješao prste Tajamičić i ostali koji su to radili. Doće vrijeme da se o tome podobrano razgovara. Prvi preduslov je toplana. Danas imamo koja funkcioniše uz pomoć prethodne toplane, mazuta. Drugi dio je obnova distributivne mreže. Mi smo predlagali 7-8 puta na Skupštini da se to završi, da uradimo toplovodnu distributivnu mrežu. Odlazi veliki dio toplote tu. Nisu dali. A onda svake godine izvajamo 250.000 maraka, na kraju pola miliona, jer pola dajemo mi, pola međunarodni projekti. Znači za marku dobijete marku. Godišnje dajemo pola miliona za obnovu fasada, energetsku efikasnost. Da one zgrade gdje prozorima ide toplota kroz prozori, kroz vrata, kroz fasadu, utoplimo te zgrade. Kako to ide, zevovi se prijavljuju, iako košta za njihovu zgradu 80.000, od grada dobije 40-50, a oni ostali dio nadoknade. I dobijemo tople zgrade. E to su tri ključna segmenta. Toplana da ima adekvatnu isporuku toplote, distributivna mreža koju obnavljamo i već smo obnavljali, ali nam dalje ne dozvoljavaju. Pronaćemo izlaz, nema tu to sumnje. Uvijek mi nađemo način. I energetska efikasnost. Od ova tri stuba, skupštinska većina je oba uništila. Znači, nisu nam dozvolili grant bez povratnih sredstava da dobijemo i ove godine su sada u ovim čuvenim amandmanima skinuli sredstva i za energetsku efikasnost. Oni smatruju da energetska efikasnost ne treba. Što će Banja Luci, kažu, reciklažna dvorišta? Upravo su reciklažna za odvoz i krupnog otpada koji građanima potreban. Za reciklažu, da stari otpad upotrebljavamo u novu ambalažu i jednostavno reciklažu tog otpada. Ne trebaju Banja Luci, kažu, podzemne kontejnere. A svakdje u svijetu to treba. Eto, kod nas ne treba. Što će to nama? Vjerojatno oni to kažu. A onda još jedan paradoks, moram to reći. Koliko nisu ušli u tematiku. Kažu, što će da radimo. Mi smo predložili integrisani saobraćaj u centru grada 3 miliona. Integrisani saobraćaj u centru grada znači da Srpska ulica Gajeva, ulica iza Boske i kraj gradske uprave, da te ulice budu kaldrme i da prvenstvo imaju pješaci i samo dostavni automobili za kafiće i te lokale koje treba u centru. Tako je radila Ljubljana. Ali ta sredstva nismo predložili i nismo stavili ni u rebalans, ni u budžet, nego smo ih stavili kao kreditna sredstva. A oni kažu to nam nije prioritet, pa kao na ta sredstva su uložili amandmane. Lupe i gluposti. To sredstva su kreditna, nemaju nikakve veze ni sa budžetom ni rebalansom. Znate šta je najžalosnije? Što neko koji je univerzitetski profesor ekonomije predaje đacima, gospodin Amidžić, dođe javno to kaže. A ja sam njegov student. Sada on na vašem mjestu, on blage veze ne bi imao. I postidio bi se. I žao mi je što nema nikada hrabrosti da sa mnom suoči argumente i da vide đaci ko je đak, a ko je tu profesor, ili ko je student, a ko je profesor. Dakle, prosto do ogromnog neznanja je došlo da se javno već to vidi od strane Skupštine i pojedinaca koji takve paušalne tvrdnje pokazuju. Gospodine Stanivukoviću, kada je u pitanju voda u našem gradu i vodosnabdijevanje, dosta je toga, to je bilo česta tema ovog ljeta u našem gradu i znam da se radilo i da se radi, pa me zanima Voda 3 i Voda 4. Kako napreduju ti projekti? Dobro, tu je važno reći da imali smo ogromne probleme donja kola. Do 31. maja bi trebalo da završimo taj vodovodni sistem. To bi bilo rekordno. Dinamika radova pokazuje da je to ambiciozno, ali realno. što znači da više u donjim kolima neće morati nijedna cisterna da ode. Želja nam je do kraja maja, jer ono u junu već kreće vrućine. Racuna je jedna vrlo važna oblast teritorija. Biće izazovno jer je ogroman vodovod da se završi početkom ljeta. Pokušat ću u onom drugom dijelu, ali je mnogo izazovno. Bronzeni majdan, mart, april možemo završiti veliki dio bronzenog majdana, slavičke veliki dio, ali uvijek radi su više etapa. I na te projekte se nadovezuje Voda 4. Dio visinskih zona Šargovca, Drakulića, Ponira, Stačevice. Veliki dio smo tu radova počeli, drugi dio ćemo početi u februaru, martu, s početkom građevinske sezone. Jer je to projekat Voda 3 i Voda 4 koji traje 2 godine. Tako da neminovno neke projekte ćemo morati početi i u drugoj polovini naredne godine. Ali zaključna ideja je da sve te projekte završimo do 31. maja 2024. Ali možemo na to biti ponosni. To su projekti i nedovršeni projekti Vode 2 koji iznose oko već bliže 30 miliona. Realizovali smo pola, ostaje i druga polovina koju trebamo realizovati. Evo kad govorimo o vodovodu, to preduzeće je ostalo bez značajnih prihoda odlukom Ustavnog suda. Kako pomoći tom preduzeću? Pomoći, nažalost, opet preko te nesretne skupštine koja ništa što je neophodno neće. Jedini grad ili jedina lokalna samouprava zbog tog ukidanja mjernog mjesta odlukom Ustavnog suda voda je u Banja Luci povoljnija 7%. A u troškovima vodovoda učestvuje u velikoj mjeri struja koja je 150% poskupila, učestvuje gorivo koje je danas skuplje i učestvuju svi drugi energenti koji su skuplji. Samo je voda povoljnija. Znam za taj nesrazmjer. Voda povoljnija, a svi troškovi koji učestvuju u vodovodu su za 1,5 miliona odšli gore. I to je teško održivo. Zato je neophodno da taj dio cijene mjernog mjesta, koji je neustavan, stavimo u dio troška vode i da vratimo te prihode koje je vodovod imao. Mi smo to naravno spremni, ali imam sumnju da je Skupština uopšte spremna tako nešto i podržati. Evo da se dotaknemo još i legalizacije. To je projekat koji ste vi predložili i inicirali. Pa kako teče proces i koliko je uopšte zahtjeva stiglo i kad bi ovi što su predali zahtjeve mogli očekivati da dobiju rješenja? Pa do sad imamo 7-8 hiljada. To je ogroman broj, ali očekujemo 20 hiljada. Imamo 7-8 hiljada zahtjeva koji su sada ih aktivirali kao novi. Rješeno je nekoliko stotina, ali moram reći da je to krenulo tek u drugoj polovini oktobra. Tako da u novembru nekoliko stotina rješenih zahtjeva i jedan odličan učinak. I vjerujemo da kroz 2 godine možemo sav posao da završimo, ali to je 20.000 kuća. I nemaju svi istu problematiku. To je kompleksan problem. Znate, čim nešto čekate 20-25 godina, nemojte misliti da je to lako rješeno. Kao Hotel Palace. Eto, on stoji 30 godina kao ruševina. Ali 2 godine lično sam uključen u rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Svjestan tog značaja. 30 godina stoji centralno spomen obilježje, mi smo to riješili za 2 godine. Onda možete misliti koji smo napor morali uložiti da riješimo nešto u godinu, 2, što neko nije 20 godina. To je proces legalizacije. Ja pozivam ljude malo da budu strpljivi, naravno da insistiraju na svojim predmetima. I nam se javljaju one smiješne neke tvrdnje kao legalizacija nije besplatna, moramo geometra platiti 100 maraka. Legalizacija jeste besplatna. Porodica ili vlasnik te kuće i tog zemljišta je dužan da dostavi dokumentaciju. Ako neki dio procedure košta neki papir 20 maraka, to se plaća u republičkim ustanovama, ne plaća se nama. Mi smo svega što je gradski prihod se odrekli, a legalizacija od 10 do 15, 20 hiljada maraka po kući, što je prihod grada, sada je 0 maraka. I dobijate kuću koja je vaša, legalna, 1/1 prepisana na vama. I znate koja sreća kada je prvi 100 ljudi došlo meni u kabinet i kaže nakon 20 godina moja kuća piše Jovan Petrović, Jovan Komljenović, kako god. Piše ime i prezime moja kuća. A sad sprat ću prepisati na kćerku, na ovaj moj sprat mogu dići kredit. Jer je to moja nepokretnost. To su nacionalne stvari. Vrlo važna nacionalna tema. Tako da kada riješite problem koji čeka više decenija za 2 godine, to je ogroman uspjeh. Ja mislim da ćemo moći ubrzanom dinamikom od 500 do 1000 predmeta da gledamo u mjesečnom nivou da rješavamo. Tako da imamo tu i jednostavnije neke slučajeve gdje gotovo da ne treba nekih papira, jer je najveći problem bio do financije. Sada kada to ne košta, ljudi brzo rješavaju, dakle uz malo strpljenja. Ja pozivam naravno ljudi da vrše pozitivni pritisak na naše odjeljenja, ako im nedostaje koji dokument ili ako nešto u proceduri sekund čeka, ali će sve prije ili kasnije biti riješeno, naravno po dinamici prijavljivanja. Evo, spomenuli ste malo prije Hotel Palace. Dosta se ovih dana komentarisalo na društvenim mrežama, vjerojatno ste i vi upratili, komentarisao se novi izgled centra grada. Pa je tu između ostalog pominjan bio i Hotel Palace, ali i nova regulacija saobraćaja kao i gradnja nebodera u centru. Kakva je vaša poruka Banja Lučanima po ovim pitanjima? Poruka je da imate jedan veliki dio javnosti koji u sve razumijevanje, pa i ne želim da pokažem razumijevanje prema tome da kada neko hoće da Banja Luka ostane mahala. I onda kada neko kaže joj šta će visoka zgrada, joj kako će taj centar grada izgledati, joj vidi ovdje zgrade, joj 9 spratova, joj, kad kažete 11 spratova, to je bolje da kao da radite nešto najgore na ovom svijetu. Jedan neće vjerati u tu Banja Luku koju neko hoće da napravi mahalu pa da sve bude ili njiva ili ne do Bog da se nešto izgradi preko 5-6 spratova, kao da je to najveći grijeh. Imate priliku da dođe Hani Rashid. To je, nećete vjerati, jedan arhitekta koji dobro radi za Dubaj i za New York, naravno radi za sve evropske gradove, najvažnije projekte, ali nije dobar za Banja Luku. Pa onaj hotel, to je puno 22 sprata, šta će taj tu neboder, pa je puno još jedna zgrada da bude joj, vidite ono na rupi zgrada od 11 spratova i tako dalje. I kako će to sve izgledati? Dakle, mi radimo maksimalnu koordinaciju struke. Ništa Banja Luci neće nedostajati. Banja Luka će samo biti grad koji od grada treba da dođe do metropole. Imao sam priliku da odem u Tel Aviv i znate da budem u Jerusalimu pored starog grada da gledam u stari grad kako niče novi grad. Dakle, da vidite da njihove zgrade, objekti tamo se rade do 10-11 na večer, od 7 ujutru, da se rade treća smjena, da se što više grad izgradi, da dobije dio urbane sredine, ali naravno ništa to ne znači da ćete ostati bez zelenila, da ćete izgubiti duh i duš ovog grada. Ako imate Hotel Palace, koji ima izgled, jedva čekam javnosti da prikažem, imate rupu. Danas je neki kritikuju taj dio tamo palate koji se gradi. Tu će se generacija u budućnosti fotografisati pored nove gospodske koja će tu biti. Ja razumijem da danas neko tu izaziva neku svoju špekulaciju. I sad ja baš hodam Tel Avivom, ja kažem da li ovdje kažu joj, je li ovaj čovjek Kajin, Jarićev, Malbašićev, ne znam koji sve investitor ima. Onda kad neko poviče što taj investitor to radi, a mogu se ja pitati, a koliko to mi imamo investitora? Imamo na prste jedne ruke. Pa nisam ih ja izmišljao. Pa ne mogu ja sad reći, ali ja volio da vi pravite nešto. Potrebno je vrijeme. Mislim, to su ljudi koji decenijama ovdje rade. Kako su oni kupili to zemljište ili nisu kupili, to nije pitanje za mene. Ali je pitanje urbanizma da to uredim. I oko čitavog centra grada sam se konsultovao sa tim Hani Rashidom, s kojim sam dnevno na WhatsApp komunikaciji, koji čovjek dobio ljubav prema entuzijazmu mladih ljudi. I naravno da radimo regulaciju centra grada. Šta je ideja? Da dobijemo najviše bicikliških staza. Ideja je da dobijemo tramvaj kroz centar grada. Ideja je da pravimo kaldrme u centru grada gdje bi pješaci išli, a ne automobili. Ali iza tržnice i sve okolo centra, užeg centra grada, pravit ćemo podzemne, nadzemne i garaže i parking mjesta. Znači, više neće biti moguće parkiravati auto u centar nego oko centra, kao što je u Sloveniji. I napraviti tako jedan modern grad koji će imati bicikličke staze, pješačke zone, parking mjesta okolo. Ideja je naravno da parking ne bude tako povoljan za pola marke pa se budeš čitav dan u centru grada. Ne može to. To nigdje nije u centru. Kako bi stimulisali javni prevoz i bicikla. I sve to radimo. Ali dok vidite u tom pravcu neko samo basipa kritike, joj šta će ovo da bude. Najbolje je da ništa ne gradimo, da sve bude po 4-5 spratova. Pa evo zadržat ćemo, ili ko je rekao, evo pravimo najveći gradski park. Pa imamo u dijelu Obilića, aj to je gore, aj Kočićev vijenac. u tom dijelu. Našli smo dio gdje ćemo graditi još, ostav prostor za još jedan park. Uz K4 gradimo i dalje još jedan park, čitavo ono šetalište. Gradimo nove plaže, obnavljamo rekreativne zone, gradimo Vidikovac na Banj Brdu. Ali moramo uži i širi centar grada da gradimo. Imamo jednog velikog investitora koji hoće da iza Kramarad, ono sporno poljoprivredno zemljište koje bi se trebalo riješiti. I sud će sad tu da presudi i riješi se taj sporni višedecenijski predmet koji čeka. Evo, bar su to neke naznake da ide u tom pravcu, nemojte da prejudiciram. Investitor je zainteresovan da kaže da uloži 100 miliona maraka u to jedno novo naselje. Ja kažem, znate kako, napravite Banja Lučki Manhattan. U tom dijelu, to je treća zona grada, dajte da oslobodimo dole površine. Da bude što više dole zelenih površina, da zgrade idu u vis. Moderna gradnja može i se izmičke potrese da preživi. Ali dajte da rašinimo ovaj grad, da budemo ponosni na koje objekte imamo, kakve zgrade i koje aleje i parkove. Ja smatram da izgradnja ne potire zelenilo, mobilnost, urbanu i sve druge stvari. Znači možete paralelno, kao u budžetu, možete da imate i za koncert i 9. januar i za vodovod. Možete da imate i za javne kuhinje i za parkove. Možete da imate i za velike zgrade i velike aleje i oaze zelene. Dakle, i jedno i drugo je paralelno moguće. Ne moramo se odricati ničeg, nego možemo sve dobiti. Evo, za sam kraj našeg razgovora, još jednom da podvučemo crtu na 2022. godinu. Ukratko, jeste li zadovoljni onim što je urađeno i šta poručujete Banja Lučanima u idućoj godini? Šta da očekuju? Maksimalno sam zadovoljan sa aspekta da smo uložili maksimalne napore. Imate ograničenja. Nijedna godina nam nije bila jednostavna. Prva godina kada sam izabran za gradonačelnika došla je korona koja je oduzela, nažalost, i ljudske živote i sve druge parametre, ekonomske, socijalne i sve druge probleme koje je proizvela. Onda poslije toga inflacija, rast cijene nenormalno skočili, vidite, pogoreo u svom drugom građevinskom materijalu. I trebalo sve to da, i naravno imate pošast koja zove skupštinska većina, koja je paralelno u sve ove druge izazove bila uvijek vjetar koji je išao u suprotnom pravcu od vašeg pravca kretanja. To su bili izazovi, ali evo vidite po rezultatima. Banja Luka je dobila novi duh i dušu. Jedna nova Banja Luka koja ide prema naprijed, ali smo izgradili tu fontanu iz nekih tih starih dana. Dakle, osvježili te stare sjećanje na tu staru Banja Luku. To su stvari na koje sam ponosan. Banja Lučanima, generalno svom narodu, nemamo pravo ni da... Ja se ne želim kada ovo pričam. Ja samo kažem činjenicu. Ali za svih tih i teški činjenice kažem, ali idemo prema naprijed. Nema odustajanja, nema. I kada smo umorni, nismo umorni. I kada je poteško, prelako je. Idete dalje. Važno je da kao društvo ne budemo razmaženi. Sve jedno vrijeme ima svoje breme, sve jedno vrijeme ima svoje poteškoće. Nikom nije jednostavno. Pa jednom ko kaže, jes dobro biti gradonačelnik, pa sve to možeš riješiti i tako dalje. Što si gore više i veći su problemi. Tako i negdje dole opet su teški problemi s obzirom na situaciju koju svako nalazi. Ali moramo zadržati motivaciju, ostati na ovim prostorima, ne odustati od našeg grada, ne odustati jedni od drugih, ne odustati od naše Republike Srpske. Bio sam u tom Izraelu koga navodim često kao primjer. Nažalost, tamo su puške i dalje. Mladi nose puške jer uvijek prijeti sukob između Palestine i Izraela da izbije. Vjerujte da je 100 puta teže. Tamo je pustinja, ovdje je voda. Tamo je pijesak, ovdje je trava. Tamo je manja teritorija, ovdje je veća. Tamo je na manjoj teritoriji njih više, ovdje nas manje. Dakle, više ima za svakog. I gledam kako oni ljube svaku stopu zemlje, nema šanse. Ne možete ih istirati svog. A mi čim malo dođe nešto, pa evo neki izbori, ako ne prođu kako smo mi zamislili, mi se odmah razočaramo i odmah popljujemo sve. Ništa ne valja. Niko drugi osim nas ne može spasiti. Niko drugi ne može donijeti dobro osim nas. Mi koji smo živi danas u ovom trenutku možemo raditi dobro za Banja Luku i Republiku Srpsku jedni za drugi. Ne smijemo lako prelaziti granice i odlaziti odavde. A i moramo onim koji su otišlati poruke da ovdje je moguće ako svi to odlučimo. Republika Srpska, Banja Luka, svaki pedalj Republike Srpske nema alternativu. Zato je jedna od naših poruka za 9. januar Republika Srpska se izgovara punim imenom Republika Srpska. Ne damo ni jedno slovo da neko kaže RS, ali ne damo ni jedan pedalj, ni jednu nadležnost. Ni Banja Luke, ni Republike Srpske. To su moje poruke. Ima mnogo motivacije i dolaze neke nove generacije koje mogu da donesu neko novo, bolje doba. Hvala vam na izdvojenom vremenu za gostovanje u Banja Lučkoj hronici i svakako sve najbolje u idućoj godini. Hvala vama, želim vam srećne praznike, novu godinu, vama, našim sugrađanima, gledaocima, našem narodu, da srećno proslavimo novogodišnje i božićne praznike. Svako dobro.